Zdravo, evo nešto zanimljivo. Epsteinovi dosjei. Je li tužba protiv Rippla orkestrirana? Epsteinovi dosjei. SEC protiv Rippla. Dugogodišnja rasprava traje u XRP zajednici. Postavlja se pitanje je li tužba SEC-a namjerna. Članovi su oduvijek tvrdili. Nagađali su da je slučaj osmišljen. Cilj je bio potisnuti Ripple. Htjelo se oslabiti ulogu XRP-a. To se odnosi na globalna plaćanja. Ova se rasprava često pojavljivala na X-u, također bila je prisutna na društvenim platformama, posebno tijekom regulatornih promjena ili za vrijeme padova tržišta. Donedavno se rasprava oslanjala na posredne argumente. Osim toga, koristile su se povijesne reference. Objavljivanje e-mailova unutar Epsteinovi dosjei, tužba, dodalo je novi materijal. To je potaknulo dugotrajnu raspravu. Međutim, dokumenti ne dokazuju orkestraciju, ipak potaknuli su bliže ispitivanje vremenske crte. Kritičari vjeruju da ona sugerira namjeru. Nagađanja se temelje na razvoju ranog neprijateljstva. To se dogodilo uz institucionalno preklapanje. Kasnije su uslijedile regulatorne mjere. Prva točka vremenske crte je iz 2014. godine. To je bila najkrhkija faza kriptovaluta. Bitcoin se suočio s nestabilnošću financiranja. Također, bilo je sporova oko unutarnjeg upravljanja. Postojale su i zabrinutosti za dugoročnu legitimnost. Istovremeno, alternativne platne mreže dobivale su. Hvala što ste gledali. Pretplatite se za više sadržaja.